Lijep pozdrav svima, ovo je prekrasni jesenski dan. Pozdravljam vas ispred Gradske sveučilišne knjižnice u Osijeku. Ja sam Melita Nađ i želim vam danas predstaviti nekoliko knjiga. Dakle, prva na redu je jedna knjiga koja govori o spavanju. Autorica je Olivia Arezzolo, a knjiga nosi naslov Medvjed, lav ili vuk. Da li ste se kojeg jutra probudili umorniji nego što ste zaspali? Da li osjećate da vam imunitet pada? Da li ste možda raspršeni na poslu? Sve i još mnoštvo drugih pokazatelja govori da možda loše spavate. Ova australijska znanstvenica izgradila je čitavu teoriju o pravilnom spavanju koje će vam vratiti energiju i pomoći vam da lakše prebrodite svoje radne obaveze i svoj radni dan, te da ga uskladite sa svojim emocionalnim i duhovnim životom. Dakle, sve je provela kroz tri kronotipa i možete kroz ovu knjigu se testirati, provjeriti da li ste medvjed, da li ste lav ili vuk po pitanju savjeta. Sa popularne znanosti krećemo na nešto malo ovako ozbiljnije. Naime, danas sam vam priredila dva krimića, jedna nova autorica, Sarah Bolton, i njezin novi naslov Trovačica. Priča je to o engleskoj ruralnoj sredini, o gradu koji se zove Sabden, i dvije mlade žene, obje na neki način u ranoj mladosti pobjegle su iz te sredine, vraćaju se iz Londona. Jedna je policijska inspektorica koja istražuje smrt četvero djece, a druga, Carrie, mlada žena koja se želi vratiti svojoj obitelji i pronaći svoju staru ljubav. Sve je to povezano sa Black Manorom, starom kućom koja je nekad bila dom za djecu, nezbrinutu djecu. Sljedeća napetica, Amerikanka Paula McMillane, Kad zvijezde potamne. Nažalost, još jedna priča o ovoj djeci, naime o djeci koja se udomljavaju. Također, glavna junakinja ove Anna Hart, ovog napetog trilera, isto je policijska inspektorica, bavi se upravo istraživanjem nestale djece i to vrlo uspješno radi. No međutim, kada joj se desi osobna životna tragedija, odlučila se pomaknuti od te svoje sredine, velikog grada, i vratiti se u mjesto gdje je ona kao posvojeno dijete pronašla sreću i mir, na kalifornijskoj obali u jednom malom pitoresnom selu. No međutim, dešava joj se upravo u trenutku kada dolazi tamo, otkriva da je i ovdje nestala jedna djevojčica, vrlo poznate osobe, i ona se uključuje u istragu. I sada nešto i lijepo. Saša Staničić, naš domaći autor koji je prešao živjeti ili počeo živjeti u Njemačkoj igrom slučaja i povijesnih činjenica na ovim našim prostorima, piše o porijeklu. Piše o tome kako, koliko god da se osjećaš kao građanin svijeta, ako si došao iz neke male sredine, on dolazi iz sredine Višegrada, i zbog rata koji se odvija na ovim prostorima, njegova obitelj bila je prisiljena iseliti. On se vraća u svoj Višegrad baku ispratiti na posljednji počinak i on priča o svim ljepotama koje su nekad bile, gdje si znao kome pripadaš, gdje si bio pod okriljem obitelji. A u današnjoj Europi, on sam kaže, mnoštvo ljudi ne znaju ni tko su ni što su. I za kraj još jedna poslastica, novi roman Između dva kraljestva. Dakle, to je priča o mladoj ženi Sulejki koja kreće, na pragu je svog u stvari odraslog života, završila je studij i pred njom se otvara cijeli svijet. Za poslom i svojim željama odlazi živjeti u Pariz, no međutim otkriva da je nažalost vrlo
teško bolesna, ima akutnu leukemiju koja je gotovo neizlječiva. No međutim, uz podršku obitelji i svog mladića, ona se kreće u borbu s bolešću. Ta borba je trajala dugih 4 godine i uz naravno svesrdnu pomoć obitelji i mladića, ona je uspjela izboriti se s tom bolešću. Ali sada se dešava nešto vrlo interesantno. Ona mora odlučiti ponovno da li želi živjeti životom bolesne osobe ili sama u svojoj glavi želi sebe proglasiti zdravom i nastaviti živjeti životom zdrave osobe. Da bi to istražila, kupuje maleni kombi sa svojim psom, putuje Amerikom, otkriva druge ljudske sudbine i zaista shvaća da je život u stvari vrlo kratak i da uvijek morate razmišljati pozitivno i onda taj put između dva kraljestva bit će vrlo jednostavan.